Zebra ili ne? Pitanje je sad. Dilema bi trebala biti nemoguća u svijetu prometnih pravila, ali apsurd iz Šibenika ostavio je zbunjene i vozače i pješake. Sve će biti jasnije kada odemo uživo do Nikoline Radić koja se nalazi u Šibeniku. Nikolina, kako prijeći kolnik pokraj Šibenske poliklinike? Kad jednom naučite prometna pravila, zapravo ih usvojite. Oni su znakovi koje podsvjesno doživljavate i kad sam ja danas izišla ovdje iz ove ljekarne, zapravo sam automatski zakoračila na ovaj pješački prijelaz, iako on to više nije. Ovaj pješački prijelaz je ukinut i pravi pješački prijelaz je zapravo sada na pogodnijem mjestu, na vrhu ulice prema ulici Matije Gubca. On ne samo što je označen kao pješački prijelaz, kao zebra, nego je uokviren i crvenom bojom da se dobro vodi, da se dobro vidi. No međutim, kada smo danas ovdje snimali, većina ljudi krene ovim pješačkim prijelazom, ako kako sam ja do sada, i dođe zapravo na pola, dođe do toga, automobili staju, upravo kao što je sad stao automobil da bih ja mogla proći. Dakle, ovdje su svi na oprezu jer su navikli da se na ovom mjestu prelazi i pješaci i vozači. Kada smo danas razgovarali sa ljudima u gradskoj upravi, sa pročelnikom komunalnog odjela, on je kazao da ovaj dio nije pobrisan zato što se ovaj drugi dio ceste kopao, tu se stavljala podzemna infrastruktura, zapravo je dolazio i plin, sve ostale instalacije. Taj dio je novo asfaltiran, novo označen, a ovaj dio je tek trebalo pobrisati. No ljudima je ostalo nekako u svijesti da se na ovom mjestu prelazi. Zbog toga su sada možda malo i u opasnosti. Evo što su danas kazali građani, evo što su kazali iz komunalnog. Radit ću ja proći do ljekarne. Niste, nema nogostupa. Pa nema nogostupa, nema ničega. I naravno da će ići na ovaj ovdje pješačke koji je pola izbrisan, pola nije. Ovo je nelogično. Ako su napravili, trebalo se tamo napraviti nogostup da se može doći do ljekarne. To je moje mišljenje. Ali Hrvatske ceste tako radi, to je nažalost. Nije ovo ni prvi, ni zadnji. Dolazi ovaj ozdola, ozgora, ovi ozdola. Bunjuće, šta je nek bunjuće? Znači to ne po... Nisu prekrižili kad su radili rekonstrukciju. Isprisat ćemo to, ima metode kojima se uklanja horizontalna signalizacija ceste i to je to. Zapravo, ako se ljude pita ovdje, je veći problem to što je ovo dvosmjerna cesta tako koja nema nogostupa, tako da praktički se i ne može doći do ovog pješačkog prijelaza. Ovo je stari dio grada gdje je zapravo nemoguće proširiti ceste, pa onda dvostruko svi trebaju biti na oprezu. Apsurdnu prometnu situaciju Šibenika donijela nam je Nikolina Radić. Nadamo se da će ona ubrzo biti i riješena.